Vedran Kunica dobio nepravomoćnu presudu u sporu protiv Sanitata u tijeku pregovori o novčanoj naknadi. I dalje se povlači pitanje o tome je li član uprave vodovoda u sukobu interesa. Gradonačelnik od Miha Obradovića tražio dokumentaciju koja to dokazuje. Nakon prvog udarnog vikenda naša ekipa obišla je granični prijelaz Gornji Brgat, gdje se i na radni dan stvara gužva. Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji u Dnevniku Dubrovačke televizije. Bivši direktor gradske tvrtke Sanitat dobio je nepravomoćnu presudu protiv navedene tvrtke. Naime, Kunica je Sanitat tužio zbog povrede radnog prava, a trenutno je u procesu nagodba između dviju strana. Nepravomoćne presude općenito neću komentirati. Znači, nepravomoćna presuda je takva kakva je za Sanitat. Na zahtjev bivšeg direktora trenutno smo u procesu nagodbe, te ćemo kroz određenih par dana znati točan razvoj situacije što se tiče gospodina Kunice. Nepravomoćna presuda je pozitivna za mene. Kakav je daljni ishod, odnosno kakvi su daljni scenariji, ovisit će o razgovoru između mene i Sanitata. Žao mi je što do tog razgovora nije došlo ranije, ali evo, ja sam na kraju na sudu morao potvrditi ono što sam tvrdio. U četvrtak 26. srpnja ponovno zasjedaju gradski vijećnici. Za sada su poznate samo tri točke dnevnog reda, a iz oporbe se žale jer nisu dobili potrebne materijale s detaljima o točkama. 15. sjednica gradskog vijeća po popisu točaka je najkraća u trenutačnom sazivu, a vijećnici će, osim postavljanja pitanja, imati priliku raspravljati o urbanističkom planu uređenja tehničko-tehnološki blok Osojnik, ali i o lokaciji za odlaganje viška iskopa. Jedini HNS-ovac u vijeću kaže kako za sjednicu nije spreman. Ne možemo se pripremati kad ne dobijete materijale. Mislim, teško se priprema, tako da ja se nadam da ćemo materijale dobiti danas ili sutra. Obradović ističe kako ga najviše zanima lokacija za odlaganje viška iskopa. Dva dana pred sjednicu mi ne znamo koja je točna lokacija, tako da ne možemo se pripremiti. Nadamo se da ćemo materijale dobiti već danas kad nismo dobili na vrijeme, tako da tek bi se onda mogli pripremiti, vidjeti zapravo što to predlaže gradonačelnik i gradska uprava, koja je dobra lokacija ili je to nešto onako na tragu onoga o čemu sam ja pitao na prošloj sjednici o već nekim deponima koje postoje nelegalnima. Iz gradske uprave otkrivaju lokaciju za budući deponij. Riječ je o Pobrežju, točnije zemljištu koje je grad nedavno kupio. Otvorila se mogućnost da se upravo na tom zemljištu jedno takvo odlagalište iskopa s građevinskih područja našeg grada zapravo tamo otvori mogućnost za to. Nekako neposredan povod je početak ovih velikih radova, dakle na izgradnji doma, studentskog doma u Dubrovniku. Pojavio se problem gdje se iskopa kopom mineralnim. Isto tako uskoro se radi i škola na Montovjerni. Ukoliko se na sjednici donese UPU Osojnika, grad bi mogao ponovno iskoristiti pomoć Europske unije. Vrlo je bitan jer je to jedan zadnji korak kako bi se okončala ova cijela procedura oko prijave tog projekta, odnosno projekta aglomeracije Dubrovnika vrijednog 560 milijuna kuna na EU fondove. Grad na tome radi već zadnjih godinu dana i evo s ovim završava taj proces pripreme za prijavu projekta. Iako su na sjednici predviđene tek tri točke iz gradske uprave, napominju kako bi se njihovim usvajanjem trebali bitno ubrzati procesi koji bi doveli do ostvarenja niza projekata. Na prošloj sjednici gradskog vijeća potegnulo se pitanje navodnog sukoba interesa člana uprave vodovoda Zorana Ćosića. Gradonačelnik je obećao poduzeti žurne korake, a kakva je situacija trenutačno i hoće li se što učiniti, doznate u prilogu. Pitanje gradonačelniku na sjednici je uputio HNS-om Miho Obradović, koji tvrdi kako se još ništa nije poduzelo, a kako za sve, kako on kaže, treba samo malo volje. To treba pitati gradonačelnika, on je, kao što znate, predsjednik Skupštine vodovoda, onda hoće riješiti, vjerujte da ne trebamo nego 10 minuta da zatraži zapravo sva ta izvješća, projekte, prve stranice, da se vidi tko je projektirao to i mislim da će biti sve jasno i nama i građanima. Čeničev je grada tvrdi kako je uputio molbu Obradoviću da mu dostavi dokaze za navedene tvrdnje, te kako će se mjere, ukoliko se sukob interesa dokaže, zasigurno poduzeti. Poslao sam mu e-mail sa zahtjevom da mi dostavi svu navedenu
dokumentaciju. On je igrom slučajnosti upravo danas odgovorio na taj mail. Ja mislim da svak treba stati iza svoje izgovorene riječi i predočiti dokaze ukoliko ih već posjeduje. Jer nije u redu da se u konačnici dokaže da eventualno gospodin Ćosić nema nikakvu odgovornost, a da ga je netko oklevetao. Ukoliko se tvrdnje o pogodovanju vodovoda privatnoj tvrtki supruge Zorana Ćosića pokažu istinitima, sankcije su neophodne. Ostaje za vidjeti kad i kako će se ova situacija razriješiti. Tijekom proteklog vikenda granični prijelazi na dubrovačkom području bili su najopterećeniji od početka ljetne sezone. Zašto je to tako, provjerila je ekipa na terenu. Na graničnim prijelazima kojima je Dubrovnik okružen, ovih dana vlada nesnosna gužva, a napisi o revoltiranim turistima, kašnjenjima na letove, te općenito previše potrošenog vremena u čekanju na vrućinama, nakon proteklog vikenda preplavili su medijski prostor. Iza nas je prvi udarni vikend na graničnim prijelazima, a iza mene nalazi se najkritičniji na dubrovačkom području. Pa trenutno nam je najkritičniji granični prijelaz Gornji Brgat, budući je infrastruktura samog graničnog prijelaza takva da imamo na njemu samo dvije, znači jednu ulaznu i jednu izlaznu prometnu traku, a dodatni problem je što se Ministarstvo financija započelo sa izgradnjom novog graničnog prijelaza, neposredno na istom prometnici gdje se nalazi ovaj granični prelaz, te poradi privremene regulacije prometa, odnosno prometuje se samo jednom trakom naizmjenično, te povremenih miniranja i zatvaranja prometa za sav promet dodatno nam otežava promet i stvaraju se veće gužve. Već sada iz jutra prevelika je gužva. We are first time in this place. Prvi smo put na ovom mjestu. Ovo nije dobro. Iako je trenutačno granica na Brgatu zbog miniranja i građevinskih radova najopterećenija, problem predugog čekanja postoji na svim prijelazima dubrovačkog područja, a tom problemu o kojem nam u jednu ruku ovisi turizam još se uvijek ne nazire rješenje. Nešto iza podne u ulici Pera Bakića došlo je do prometne nesreće u kojoj su sudjelovala dva vozila dubrovačkih registracijskih oznaka. Kako neslužbeno doznajemo, jedna je osoba lakše ozlijeđena te joj je pružena liječnička pomoć. Nesreći su kumovali neprimjereni uvjeti na cesti, to jest povećana gužva i loši vremenski uvjeti tijekom jutarnjih sati na dubrovačkom području. Na taraci tvrđave Revelin sutra će nastupiti uvijek radoviđen gost dubrovačkih ljetnih igara, ansambl narodnih plesova i pjesama Lado. Više donosimo u kratkome informativnom bloku vijesti. Na 52. festivalu dalmatinskih klapa Omiš 2018. dubrovačka je klapa Kaše osvojila prvu nagradu publike. Ovoga puta klapa Kaše se predstavila pjesmom Vicka Dragojevića i Boža Vodopije da se grobne ploče maknu, koja je na večeri novih skladbi također osvojila prvu nagradu publike. Nakon 2012. i 2014. ovo je treće zlato na prestižnom klapskom festivalu, čime se klapa Kaše svrstala među najnagrađivanije hrvatske klape. Na taraci tvrđave Revelin sutra će u sklopu 69. dubrovačkih ljetnih igara nastupiti ansambl narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado. Na ovogodišnjem nastupu Lado će raskoš hrvatskog folklora plesom i pjesmom pokazati kroz novi program Ide Jure Gruti, koji donosi 12 potpuno novih plesnih koreografija, od kojih tri imaju poveznicu s vojskom i običajima vezanim uz odlazak mladića u vojsku. Lado će nastupiti sutra s početkom u 21.30. Iz dispečerskog centra Elektrojug javljaju kako će sutra u utorak 24. srpnja zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži bez opskrbe električnom energijom od 8.30 do 11 sati biti dio ulice Nikole Tesla od kućnog broja 7 do broja 15, a zbog hitne intervencije bez struje će također sutra od 6 do 8 biti i dio grada oko restorana Poklisar, Gradske kavane, Zvonika i Kina Sloboda. Na programu Dubrovačke televizije sutra od 19 sati ne propustite pogledati vijesti iz kulture u emisiji Kulturinfo. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Povodom prve dramske premijere na 69. dubrovačkim ljetnim igrama održana je konferencija za medije.
Michelangelo naziv je prve dramske premijere koja će se igrati na otoku Lokrumu 27. srpnja, a nastojat će odgovoriti na pitanje odnosa između umjetnosti, novca i politike. U jednom momentu meni se čini sama predstava postaje ono bitno što se dogodi je odnos između publike i predstave. I tu dođe jedna stvar koja se zove užitak. Izvedbe ovog naslova igre pripremaju u koprodukciji s Hrvatskim narodnim kazalištem Ivana Plemenitog Zajca iz Rijeke. Uvijek jako, da kažem, inspirativno kad radimo Krležu, što u stvari ulazim u dijalog sa osobom koja je već bila u dijalogu sa vremenom u kom živi, snažnom i, da kažem, hrabrom. Tako da nam je to uvijek nekako prilika i da se na najdirektniji način bavimo i vremenom u kom mi živimo. Glavnu ulogu Michelangela igra poznati kazališni i filmski glumac jordansko-hrvatskog podrijetla. Moram priznati, prvo sam se jako prepao da kako ću to, ali onda kad sam vidio tekst koji su napravili Milan i Seba, zapravo shvatio sam i što više smo ulazili u rad, to opterećenje je nekako spasnulo, jer nisam više bio zapravo opterećen time zbog toga što se sam sve više shvaćao da se mi ovdje bavimo Michelangelom kao temom. I glazba ima snažnu ulogu u predstavi. Kao što se sada vidi, mislim da je ona koja čak i u nekom mjestu vodi neku svoju naraciju. I meni je zanimljivo to jer smo se odlučili za dosta eklektičan pristup što se tiče svega zvučnog, dosta bogat, dosta raznolik, pogotovo jer imamo i zbor koji je dio izvođačkog tima. Predstava Michelangelo na 69. igrama imat će ukupno 5 izvedbi od 27. do 31. srpnja. U sklopu programa Ljeto u Valamaru u Parku Maslinata na Babinom Kuku ovog vikenda održan je koncert Nena Belana i Fumensa. Ritam tvojih koraka, duna trhu osmijeha, patim još u snovima. Radoviđen gost, Neno Belan u grad dolazi preko 30 godina, još od davnih dana kada je krajem 80-ih nastupao s grupom Đavoli, a poslije i samostalno. Svih tih godina, svih tih desetljeća, i uvijek je lijepo, imam tu ja i puno prijatelja što se tiče privatnog života, tako da znam čak i doći privatno, ne samo kad je koncert. Znači, povezan sam na određen način sa Dubrovnikom i uvijek mi je lijepo to doći, mislim, obožavam taj jug Hrvatske. Ljubav je vječna i nepresušna tema Belanovih pjesama. Ljubavna pjesma koja je dobra je ono, evergreen, znači zauvijek će ostati, tako imamo primjere iz prošlosti koliko god hoćete. Tijekom svoje karijere snimio je preko 200 pjesama, a na koncertima ističe odabire najbolje. Ono što sviram, to je u stvari se iskristaliziralo svih ovih desetljeća, ja otprilike znam šta publika više voli, šta manje, šta očekuju, šta ne očekuju, tako da je, pa je tako i prilagodio repertoar, tako da ima u stvari čitava serija, ne mogu sad reći jedna pjesma da oni nju vole, ostale ne vole, nego to je jedan skup pjesama koju oni vole i ja im to pružam. Baš kao što nas je to i navikao, u svom prepoznatljivom ritmu ljubavi, Belan je poslao i poruku našim gledateljima. Ljudi, uživajte u životu, život brzo prođe. Puno glazbe vam želim jer glazba je začin života, bez glazbe bi život bio puno siromašniji i evo, puno sreće i zdravlja, budite mi svi dobro. Glazbeni program igara nastavljen je koncertom kvarteta Schumann, jednog od najboljih gudačkih ansambala na svijetu. Pred mnogobrojnom publikom ovaj hvaljeni kvartet izvodio je dijela Haydna, Takemitsua i Schuberta, a gromoglasan i dugotrajan pljesak kao i ovacije festivalske publike u atriju Kneževa dvora potvrdile su odličan odabir glazbenog programa ovogodišnjih igara. Početak ovogodišnjeg 35. prvenstva dubrovačkih plivališta u vaterpolu popularne divlje lige zbog loših je vremenskih uvjeta odgođen. Utakmice prve četiri koje su se trebale igrati danas igrat će se u srijedu na istom mjestu, a oni koji su trebali igrati u srijedu utakmice će igrati u petak. Ove godine igraju 23 momčadi, a glavni bi turnir trebao početi u subotu 4. kolovoza. Dugogodišnja novinarka Radio Dubrovnika, kolegica i prijateljica Marijana Puhjera napustila nas je nakon duge i teške bolesti.
Pamtit ćemo je kao vedru i nasmijanu osobu koja je svoj grad voljela iznad svega. Radni vijek provela je na Hrvatskom radiju Radio Dubrovniku, gdje je bila urednica brojnih emisija koje su pratile grad i društveno-politička zbivanja u njemu. Posljednji ispraćaj Marijane Puhere bit će u srijedu na groblju na Dančama. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik Dubrovačke televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Do sutra, srdačan pozdrav!